Pala je vrijednost švicarskog franka. Od sutra će vrijediti 6 kuna i 22 lipe. Razlog pada je objava Švicarske središnje banke da će tečaj franka fiksirati uz euro. Odnos će biti 1,2 franka za 1 euro. Potezu Švicarske središnje banke vesele se udruzi Franak. Ali kažu kako je to jedina institucija koja im pokušava pomoći. Pomoć su zato odlučili potražiti u Ustavu. No, stručnjaci zaduženima u franku poručuju još uvijek ste u povoljnijem položaju nego dužnici u eurima, a takvih je ipak 85%. Spas će tražiti na sudu. Udruga Franak traži ocjenu ustavnosti kredita s valutnom klauzulom. Uzor im je Island, koji je takve kredite proglasio ilegalnima. U slučaju ukidanja valutne klauzule tražimo da se zaduženja reobračunaju prema vrijednosti u vrijeme podizanja kredita. Portal Moj bankar usporedio je kredit iz 2007. od 100 tisuća eura i jednaki kredit u francima. Prije 4 godine prvima je rata bila oko 4,5 tisuće kuna, a drugima oko 4. Do kolovoza ove godine rata u eurima narasla je za 300 kuna, a u francima za 3 tisuće. Dužnik u francima do sada je platio 7 tisuća i 800 kuna više. Da smo uzeli te akcijske kredite i negdje tamo počeli 2006. godine, klijent koji je do sada plaćao rate, a zadužio se u švicarskom franku, bi bio još uvijek troškovno kroz te rate u prednosti u odnosu na onoga u eurima. Ipak Peretić ističe da je noćna mora dužnika u francima rata koja se povećala više od 50% i ne mogu je plaćati. Mislim da to što smo zapostavili, što moramo raditi dva posla, i obitelj, i roditelje, i djecu, i mislim da to neće više nikom moći trpiti. Sve više i više ljudi pada u depresiju, šalju na mailove da ne mogu više dalje. Iz udruge Franak žele sastanak s udrugom banaka i dogovor mjera koje će im zaista pomoći.